Srdačan pozdrav, ja sam Goran Medved, magistar teologije i u ovom kratkom predavanju nastojat ću odgovoriti na pitanje što je to radosna vijest. Radosna vijest je drugi naziv za evanđelje, što dolazi od izvorne novozavjetne grčke riječi evangelion, a znači na hrvatskom radosna vijest. Dakle, evanđelje i radosna vijest su termini istog značenja. Taj termin javlja se preko 70 puta u Novom Zavjetu, a to znači da je radosna vijest jedna od glavnih tema Novog Zavjeta. Proveo sam jednu malu anketu da vidim što kršćani misle o tome što je to radosna vijest. Najčešći odgovor evanđelskih kršćana je Ivan 3.16. Dakle, tamo piše: Bog je tako ljubio svijet da je dao svog jedinorođenog sina, da ne pogine ni jedan koji u njega vjeruje, nego da ima život vječni. Kad bi ljudi odgovarali svojim riječima, onda najčešća izjava bi išla otprilike ovako: Bog je poslao svoga sina, Isusa Krista, da umre za nas, da plati za naše grijehe, da možemo imati vječni život. Dakle, radosna vijest, kršćani kažu, je vijest o spasenju. I to je točno, ali ima i puno više. Radosna vijest navještena je još u Starom Zavjetu. Prorok Izaija posebno je snažno govorio o radosnoj vijesti. Evo ovim recima koji su ovdje zapisani. Ja ću samo pročitati jedan mali dio. Izaija 61. Bog me odabrao i ovlastio da objavim radosnu vijest potlačenima. Poslao me da iscijelim ljude slomljena srca, da zarobljenima objavim oslobođenje i zatvorenima puštanje na slobodu, da objavim vrijeme Božje milosti. Dakle, kad pogledate sve ove retke koji se nalaze u knjizi proroka Izaije, dolazimo do zaključka da postoji Božji glasnik koji najavljuje dolazak Božjih blagoslova. On donosi radosnu vijest da je Bog učinio nešto silno i posebno za svoj narod. On navješćuje da je Bog prisutan sa svojim narodom i da brine za svoj narod. I sve to prenosi se u Novi Zavjet. Što Novi Zavjet kaže o radosnoj vijesti? Doslovno možemo naći ove sljedeće izraze. Radosna vijest o Božjem kraljevstvu, radosna vijest o Isusu Kristu, Božjem odabranom kralju, radosna vijest o Božjoj milosti, radosna vijest o Božjem spasenju, u smislu da je Bog taj koji je priredio, izvršio i ponudio spasenje čovječanstvu. I radosna vijest o Božjem miru, u smislu da se čovjek može pomiriti Bogom i živjeti u odnosu s njim. Dakle, počnimo redom. Novi Zavjet govori o radosnoj vijesti o Božjem kraljevstvu. Ovdje su vam zapisani reci o tome. Ja ću pročitati Matej 9.35. Isus je išao po svim gradovima i selima. Poučavao je u njihovim sinagogama i objavljivao radosnu vijest o kraljevstvu. Liječio je svaku slabost i svaku bolest. Dakle, već ovdje vidimo o čemu se radi. Bog iscijeljuje ljude od njihovih problema. Božje kraljevstvo možda je najlakše opisati kao Božju vladavinu. Bog nas poznaje, Bog zna kako nas je stvorio i naš život može najbolje procvasti ako dođemo pod Božju vladavinu. Isus nas je učio da molimo: dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Dakle, to nebesko kraljevstvo je savršeno. Tamo nema nepravde, nema potlačenosti, nema iskorištavanja, nema svakakvih zala koja se događaju na zemlji, nego je sve dobro i zato želimo da to dođe na zemlju. Božje kraljevstvo je također glavna tema Isusovog naučavanja. Dakle, kad čitate evanđelja, primijetit ćete da je Isus puno poučavao o kraljevstvu. I ako pogledate, na primjer, u Matej 13. poglavlje, vidjet ćete mnogo usporedbi gdje Isus kaže: kraljevstvo je nebesko
poput nečega. I onda na nekom primjeru koji je jasan ljudima, on objašnjava kako funkcionira nebesko kraljevstvo. Božje kraljevstvo je također glavna tema Isusovog djelovanja, zato što se očituje Božja sila da oslobodi ljude od tame, od sila tame. Luka 11.20 kaže ovako, Isus kaže, ako ja Božjom silom istjerujem zle duhove, onda je jasno da je Božje kraljevstvo stiglo k vama. Dakle, kakva je radost u ovoj radosnoj vijesti? Radost je kakav kralj, takvo kraljevstvo. Isus je savršen kralj. On je Bog koji se utjelovio, koji je postao čovjekom da bude poput nas, da hoda među nama, da nam pokaže kakav je Bog zaista, da prinese sam sebe kao žrtvu za grijehe čovječanstva. Dakle, to je takav predivan kralj. I u tome je radost ove vijesti. Kakav kralj, takvo kraljevstvo. Sljedeće. Novi Zavjet na puno mjesta govori o radosnoj vijesti o Isusu Kristu. Na primjer, Marko započinje svoje evanđelje ovako. Ovako počinje radosna vijest o Isusu Kristu, Božjem Sinu. Radosna vijest o Isusu obuhvaća i njegovo rođenje, i život na zemlji, i smrt, i uskrsnuće. Svaki taj dio ima poseban značaj za čovječanstvo. U Luki 2. poglavlje zapisano je da je anđeo s neba, Božji anđeo, ovako rekao. Ne bojte se, donosim vam dobru vijest koja će svim ljudima donijeti veliku radost. Danas vam se u Davidovom gradu rodio Spasitelj, Krist, Gospodin. Dakle, radosna vijest je da je Isus Spasitelj. Ona spašava od Božje srdžbe i osude koja je trebala doći na nas zbog naših grijeha. Radosna vijest je da je Isus Krist. To je grčka riječ koja prevodi hebrejsku riječ Mesija, koja na hrvatskom znači pomazanik. Drugim riječima, Božji odabrani i ovlašteni kralj da učini ono za što ga je Bog poslao. I radosna vijest je da je Isus Gospodin. Doslovan prijevod ove riječi je gospodar sa veliko G. Dakle, Bog ga je postavio za gospodara iznad svega. A to je jako dobro, jer je on najbolji mogući upravitelj. U čemu je radost ove vijesti? Radost je to da je Isus kralj koji nam donosi spasenje. Sljedeće je radosna vijest o Božjoj milosti. Ovdje imate zapisano nekoliko redaka. Ja ću pročitati dijela 20-24. Pavao kaže, stalo mi je samo da dovršim svoj posao i zadatak koji mi je predao Gospodin Isus, da širim radosnu vijest o Božjoj milosti. Božja milost je pomilovanje od kazne za grijeh, jer Krist plaća kaznu umjesto nas. Ali ne samo to, nego primamo i brojne blagoslove. Primamo oproštenje grijeha, što god da smo učinili. Sve je Isus odnio. Primamo iscjeljenje. Može se raditi o unutarnjem iscjeljenju, može se raditi o ranama i blokadama koje nosimo i koje nas sprječavaju da napredujemo u životu. A može se raditi i o fizičkom iscjeljenju. I Isus također donosi oslobođenje, na primjer oslobođenje od neke ovisnosti koja je upravljala našim životom i upropaštavala naš život. Božja milost je u stvari Božja ljubav prema nama. Božja milost je nezaslužena Božja naklonost prema nama. U čemu je radost ove vijesti? Radost je u tome da nas Bog voli i da nam daje ono što nam je potrebno za istinski život. I radosna vijest o spasenju. Ja ću ovdje pročitati redak iz Efežanima 1.13. Piše ovako. Po Kristu ste i vi zapečaćeni Duhom Svetim, kojeg je Bog obećao kad ste čuli istinu, radosnu vijest o svom spasenju, kad ste povjerovali
u Krista. Pojam spasenja je vrlo opširan i zato ću ga obraditi u zasebnom predavanju, ali evo jedne definicije iz Westminsterskog rječnika teoloških pojmova. Spasenje je Božje djelovanje da bi doveo ljude u ispravan odnos s njim, po Isusu Kristu. Ljudi su spašeni od posljedica svojih grijeha i primaju vječni život. U čemu je radost ove poruke? Bog nas spašava od propasti od koje se nikako ne možemo sami spasiti. I radosna vijest o miru spominje se u Efežanima 6.15, a u Efežanima 2.14 do 18 je detaljnije objašnjena. Ali još puno godina prije Isusova dolaska, puno stoljeća prije, prorok Izaija rekao je ovako: dijete nam se rodilo, sina smo dobili, ime mu je knez mira, nikada neće biti kraja miru i njegovoj moćnoj vladavini. Apostol Pavao piše Rimljanima: opravdani vjerom, u miru smo s Bogom, po našem Gospodinu Isusu Kristu. I u poslanici Titu kaže: po njegovoj, odnosno Kristovoj milosti, pomireni smo s Bogom, da bismo mogli postati nasljednici vječnog života kojemu se nadamo. U čemu je radost ove vijesti? Radost je da nas je Bog pomirio sa sobom, da bismo mogli živjeti s njim, i to zauvijek. Temelj radosne vijesti je smrt i uskrsnuće Isusa Krista. Pavao piše u poslanici Korinčanima ovako: ja sam vam predao prvo i najvažnije što sam i sam primio, da je Krist umro radi naših grijeha, baš kao što piše u Svetom pismu, da je bio pokopan i da je trećega dana ustao od mrtvih, kao što Sveto pismo kaže, te da se pokazao Petru, a zatim 12 apostola. Zatim se pokazao braći i sestrama, kojih je zajedno bilo više od 500. Dakle, Kristova smrt je temelj radosne vijesti zato što je on sa svojom žrtvom odnio grijehe čovječanstva. A Kristovo uskrsnuće je temelj radosne vijesti jer je svojim uskrsnućem potvrdio da je sve ono što je tvrdio za sebe i da će se dogoditi i da se dogodilo sve ono što je obećao. Kad gledamo radosnu vijest kroz Novi Zavjet, onda možemo reći da u evanđeljima, dakle Matej, Marko, Luka i Ivan, čitamo o radosnoj vijesti o Božjem kraljevstvu ili o nebeskom kraljevstvu. To je drugi izraz, ali označava isti pojam. U dijelima apostolskim, gdje je opisana povijest rane crkve i nastanak crkve, čitamo o radosnoj vijesti o Isusu Kristu, Božjem kralju. U poslanicama na određenim mjestima autori detaljnije objašnjavaju što je to radosna vijest. A u posljednjoj knjizi Biblije i Novog Zavjeta, u knjizi Otkrivenja, čitamo o povratku kralja, koji dolazi po one koji su njegovi, koji kažnjava sve zlikovce i uspostavlja savršeni novi svijet. U Novom Zavjetu čitamo i o širenju radosne vijesti. Pavao kaže: radosna vijest došla je do vas i po cijelom svijetu donosi plodove i raste. To se isto događa i s vama od kad ste čuli za radosnu vijest i potpuno shvatili istinu o Božjoj milosti. Suvremeni hrvatski prijevod. Isus kaže: idite po svem svijetu i propovijedajte radosnu vijest svakom stvorenju. Tko bude vjerovao i pokrstio se, spasit će se. Tko ne bude vjerovao, osudit će se. Evanđelje po Marku, 16. poglavlje, KS-ov prijevod. U zaključku možemo reći: radosna vijest je dolazak kralja i njegovog kraljevstva. Kralja koji donosi Božju vladavinu i spasenje ljudima zbog svoje milosti. I na kraju, radosna vijest je upućena vama. Radosna vijest je da je Isus spasitelj, ali također i gospodar. On je i jedno i drugo i tako ga trebamo i prihvatiti, jer on može
ne samo spasiti naš život, nego i savršeno voditi i usmjeravati naš život. Radosna vijest je Božja izjava ljubavi prema vama, jer je poslao Krista da se žrtvuje za vaše grijehe. Zato vas pozivam da čitate Novi Zavjet, da pročitate barem retke koji su navedeni u ovom predavanju i da sami za sebe otkrijete širinu i puninu radosne vijesti. Hvala vam na pažnji.